u Kange, još jednom prolazi Kange, kao na šetalištu je ovdje, otvorio se opet prostor po sredini, Jeongu Kange postiže svoj pogodak. I možda čak bude i kontra napad, ponovno isti igrač, isto mjesto i isti rezultat, 3-3 realizacija Jeongu Kange, 3 uzastopna pogotka u samo 2 minute i vidjet ćemo hoće li je naći prvi timeout na današnje utakmice. Ja sam rekao da otkroz kapnice kri.